osnovao prije godinu dana. U godinu dana centar je državnom odvjetništvu podnio 7 kaznenih prijava. Većinu tih kaznenih prijava sam uručio gospođi Zlati Šipek u ruke. Ovo je 8. kaznena prijava. Ovo je ključ svega koji će rasvijetliti mnoge stvari. Ne znam što me više plaši. Da država ovo nije htjela ili da država na kaznenoj prijavi koja je napisana na 61. stranici, a to će odvjetnik centra Berislav Živković pojasniti pravnu stranu, i prilozi na 165 stranica potkrepljeno dokumentima. Ovo nisu kaznene prijave, ni jedna koja je donesena, ova 8. ni jedna kaznena prijava nije donesena radi toga da je napisana na jednoj stranici od A4, kako inače rade mnogi, i donesete u državno odvjetništvo, podnijeli ste kaznenu prijavu protiv NN-a i to je to. Ne, ovdje je kaznena prijava, ova zadnja, 8. koja obuhvaća operaciju Vukovar. Ne samo sam grad Vukovar, obuhvaća od Iloka do Erduta, do svih sela koja su stradali. Potkrepljeno dokumentima iz kojeg skladišta je uzeto oružje koje je podijeljeno tom i tom selu. Ja ću vam samo reći, evo, jednu od ovoga ovdje dokumenta. Reći ću vam samo jedan dokument kako se inače pišu zapovjedi, a pošto sam bio vojnik, vrlo dobro znam kako se pišu zapovjedi. Znači, na A4 stranici jednoj stoji zapovjed 8.10. da se dignu 2 miga sa batajnice, da jedan mig, i da se u 14.07 da se dignu 2 miga s batajnice, obustavlja se artiljerijska vatra iznad Vukovara u 14.05 da ne bi pogodili svoje migove, i jedan mig ima naređenje da baci bombu na dvorac Elc, a drugi mig da baci bombu na Vukovarsku bolnicu.